Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Kao što smo to i najavili u srijedu, večerašnji gost Bujice je visoki državni dužnosnik iz vremena Franje Tuđmana, bivši ugledni sudac Ustavnog suda Republike Hrvatske, sada u mirovini, gospodin Vice Vukojević. Gospodine Vukojeviću, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobra večer. Gospodin Vukojević je prije nekoliko dana na Zemaljskom sudu u Minhenu svjedočio u procesu koji njemačke vlasti vode protiv udbaša Josipa Perkovića i Zdravka Mustača. Drugi mediji o tom suđenju izvještavaju vrlo šturo, no evo Bujica redovito daje zasluženu pažnju suđenju koje mnogi nazivaju suđenjem desetljeća, ako ne i stoljeća. Isto tako, kao jedan doprinos svom nastupu pred sudom, ali inače doprinos hrvatskoj povijesti, ovoj suvremenoj, od 45. godine prošlog stoljeća nadalje, na ovamo, gospodin Vukojević je izdao jednu uistinu fascinantnu knjigu, svoj dosije pod brojem 240271, sa svim dokumentima o tome kako ga je, koji dokumentiraju kako ga je progonila UDBA. O, dakle, njegovom nastupu u Minhenu, ali i njegovoj novoj knjizi, koju ćemo imati prilike vidjeti i ovdje u studiju, koja ima više od 1000 stranica, govori uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić. Suđenje stoljeća u Minhenu udbašima Perkoviću i Mustaču za ubojstvo Stjepana Đurekovića nastavljeno je ovog tjedna svjedočenjem bivšeg suca Ustavnog suda Vice Vukojevića. Kada je Vukojević prvi put svjedočio u Njemačkoj u postupku protiv Krunoslava Pratesa za isto ubojstvo, krugovi oko Stipe Mesića prijetili su mu medijskom hajkom, a sve s ciljem zaštite udbaških struktura oko Josipa Perkovića. Kada je njemački sudac Dauster čuo iskaz suca Hrvatskog ustavnog suda i vidio s kako obilnom dokumentacijom Vukojević raspolaže, odmah je zakazao novo svjedočenje za kraj travnja. Vukojević je Dausteru predao dva registratora puna dokaza protiv UDBA i njezinih bivših šefova, ali i knjigu koja je izašla iz tiska neposredno prije Vukojevićeva odlaska u Minhen. Ova knjiga koja je prije nekoliko dana izašla iz tiska je prema mojim spoznajama prvi slučaj integralne objave policijsko-sudsko-obavještajnog dosijeja jedne osobe označene kao neprijatelj samoupravnog socijalizma i Jugoslavije, a koja je od najranije mladosti pa do samoga kraja 1990. godine bila izložena različitim oblicima progona, represije i obavještajno-doušničkog nadzora. Na više od 1000 stranica Vice Vukojević donosi kompletni dosije UDBA koja ga je sustavno progonila sve do demokratskih promjena 1990. I samog uvida u ovu knjigu suočavamo se zapravo s neugodnom činjenicom da su mnogi zabilježeni i spomenuti akteri i nositelji komunističke represije ostali u položaju društvene i političke moći i nakon 1990. i uspostave moderne Hrvatske države i sloma Jugoslavije i komunističkog režima kojem su vjerno služili do samoga kraja. Knjiga je zapravo, najkraće rečeno, knjiga dokumenata. U svakom slučaju ona ima i podijeljena nekoliko poglavlja, ali najveći dio nje, dakle od ukupno recimo 1200 stranica, najveći dio pripada samom dosijeu službe državne sigurnosti koji je vodila o Vici Vukojeviću. U dosijeu 240271 jasno se vidi tko su udbaši, njihovi doušnici, suci i javni tužitelji koji su godinama maltretirali hrvatski orijentiranog Vukojevića. Operativna obrada nad njim zavedena je još 1959. Završena je 1989. Međutim, u nju su uvršteni dokumenti još nekoliko godina ranije, a zadnji je iz 1992. godine, kada je još provjeravana Vukojevićeva adresa stanovanja. On je tada već bio zastupnik u Hrvatskom saboru.
to gradivo je u sklopu politike sustavnog zametanja tragova uništavano i prije 1990. godine, a i danas je različitim manipulacijama značajno ograničen uvid u njezin sadržaj zainteresiranim istraživačima. Na samom kraju knjige je i priručnik SUP-a iz Beograda o vođenju operativne obrade nad pojedincima koji su smatrani neprijateljima, dakle neprijateljskom emigracijom, kontrarevolucionarima itd. To su zapravo bile metodološke upute svim udbinim službenicima i operativcima kako da se odnose prema tim ljudima. Dakle, ništa nije bilo prepušteno stihiji, to je sve vrlo dobro razrađeno, svatko je znao dobro posao koji treba činiti i što treba činiti. Vukojević je u komunističkoj Jugoslaviji zatvaran 13 puta u 14 različitih zatvora. Prvi puta je uhapšen kao student, a s lisicama na rukama završio bi baš svaki puta kada je diktator Tito dolazio u Zagreb. Dok je bio na studiju, pratili su ga kolege s fakulteta, kasnije su to bili njegovi radni kolege. Uglavnom radilo se osobama koje su u svom krugu uživale veliko povjerenje jer su sa ostalima dijelili i isti svjetonazor i politička stajališta. Dakle, nije bilo razloga njima ne vjerovati. Međutim, iz toga što su zbog njihovih dojava pojedinci poput Vukojevića, a iz dosjea je vrlo vidljivo da je takvih bilo još mnogo, živote i mladosti provodili u zatvorima, dakle gubili su i dostojanstvo i zaposlenja, neki nažalost i živote, bili su likvidirani, to danas više nije nikakva tajna, ne možemo uopće više smatrati upitnim svu malicioznost osoba koje su bile spremne surađivati sa UDBOM, odnosno SDS-om. Vukojevićova knjiga veliki je doprinos u demistifikaciji UDBA-e i svojevrsnoj ilustraciji koja se potiho ipak počela provoditi u hrvatskom društvu, tvrdi njezin recenzent dr. Zlatko Hasanbegović, dok priređivačica izdanja Bruna Esih smatra kako projekt nacionalne pomirbe nije moguć bez suočenja crvene elite s udbaškom prošlošću. Ja ne znam zašto ljudi smatra ilustracijom takvim baukom. Ja ne znam u njihovim očima kako bi ta ilustracija trebala izgledati. Ja to mogu recimo objasniti na primjeru nečega što se događa svakodnevno. Primjerice, pri zapošljavanju u bilo kakvoj firmi. Poslodavac ima svoju ideju o tome što bi trebao raditi njegov budući zaposlenik. On, dakle, gleda njegove reference prošle, gleda njegove kvalitete za budućnost, gleda korist svoje firme, gleda interese svoje firme i da mu taj pojedinac tomu pridonosi. Dakle, u najmanju ruku Hrvatska država trebala bi činiti isto, odnosno unaprijed isključiti one pojedince koji su se već dokazali da su štetili interesima države ili bilo kojem njezinom građaninu. To je zapravo i glavni preduvjet za građansku, demokratsku i državno-nacionalnu konsolidaciju koja je, nažalost, izostala u Hrvatskoj i 25 godina od sloma komunizma i Jugoslavije. Evo, ja sam namjerno ostavio ovdje knjigu ispod pulta pa da ljudi vide o kako je impresivnom izdanju riječ. Ovo ste, gospodine Vukojević, evo, pokazat će to i naše kamere, ovo ste vi predali i u Minhenu kada ste svjedočili u procesu za ubojstvo Stjepana Đurekovića koji se vodi protiv Mustača i Perkovića. Kako je gospodine Vukojeviću izgledao, ne znam, lice Susa Daustera kad je vidio ovu knjigu u Minhenu? On je bio zaista iznenađen i odmah je upitao je li se knjiga može predati sudu, odnosno dvojici povjesničara koji prate cijeli proces. Je sud u Minhenu angažira poznate povjesničare da obrađuju uvjete, odnosno povijesno što se je događalo u tom povijesnom razdoblju dok se sudi Perković i Mustač. I jedan od njih je Danac koji govori hrvatski jezik, a drugi je Njemac, da se ne bi sud na neki način kritiziralo zato da daje samo njemačkim stručnjacima prednost.
A isto tako imam podatak da sud u Minhenu i traži neka mišljenja instituta Max Planck. Prema tu su uključene sve njemačke institucije. Ono što je još interesantno, predali ste i dva registratora puna dodatnih dokumenata. Ne događa se baš svaki dan, niti u jednoj velikoj Njemačkoj, da na njihovom sudu svjedoči u postupku za ubojstvo sudac Ustavnog suda druge zemlje. Medijski oni su pokušali u više navrata vas, govorimo o obrani Perkovića i Mustača, kompromitirati, naravno, bezuspješno. Međutim, kakav odnos prema vama ima njemački sudac? Čujem da vas je zapravo pozvao na dodatno svjedočenje koje će biti krajem travnja u Minhenu. Da, moram se vratiti na 2006. godinu kad sam prvi put svjedočio u Minhenu u procesu protiv Krunoslava Pratasa. Mene je državni odvjetnik, savezni državni odvjetnik Njemačke koji sjedi u Karlsruheu, privatnim kanalom pitao je li me može pozvati. Ja sam rekao da može. Međutim, to je u Hrvatskoj naišlo na sasvim na druge reakcije, tako da je protiv mene bila, posle svjedočenja, protiv mene je bila otvorena kampanja. Tko je otvorio kampanju, gospodine Vukojeviću? Prvi je otvorio kampanju Denis Latin. Naime, ja se moram vratiti konac 1999. godine, kada je se pojavila knjiga Molila sam da me ubiju, koja je bila data Stipi Mesiću, i da sam ja silovao neku Bošnjakinju. I protiv mene je bila podnešena prijava od strane gospodina Parage da sam izvršio agresiju na Bosnu i Hercegovini, da sam silovao muslimanku. I to je bilo jedno vrijeme stalo, ali kad sam svjedočio u Minhenu, iza toga se sručila bujica. Denis Latin na Hrvatskoj televiziji 25. travnja, govoreći o silovanim ženama Bosni i Hercegovini i tim posljedicama, doveo je glumicu koja je plačnim glasom pričala kako sam ja nju silovao. A navodno je tu ženu našao neki Saša Kosanović. Iza toga Vesna Pusić u Hrvatskom saboru prilikom odgovaranja na pitanje na aktualnom satu, kad premijer odgovara na pitanja zastupnika, ona je potpredsjednica sabora Vesna Pusić, ona pita Ivu Sanadera da joj pomogne svojom većinom u saboru srušiti, odnosno nastaviti kazneni postupak protiv Ivice Vukojevića. Kaznenog postupka nema ništa osim prijave. Iza toga je on njoj odgovorio da je postavila pitanje na krivo mjesto, a onda ona piše predsjedniku odbora za Ustav i Poslovnik, koji isto tako iz HDZ-a, Dražen Bošnjaković, i da joj on opet da skine imunitet Vici Vukojeviću kako bi se protiv njega mogao voditi kazneni postupak. Kaznenog postupka nema, a imunitet Vici Vukojeviću može skinuti samo Ustavni sud. Ali to on stavlja na dnevni red. I onda konstatira da nije nadležan. Sve se radi na tome da 50-ak novina i portala i tako dalje prenose o vijesti o silovatelju Ustavnog suca. I onda tu istu prijavu kaznenu on pošalje državnom odvjetniku Bajiću. Recite mi, interesantno mi je ovo s Paragom. On je zapravo na neki način cijelu stvar pokrenuo u jednom dijelu priče. Je li on imao neke motive iz, ne znam, zatvorskih dana zbog nekih vaših saznanja o njemu da vam se sveti na takav način? O tome ne bi sada. Ali drugom prilikom? Moguće. Moguće. Kako je uloga Stipe Mesića u podmetanju vama? Ja sam svjedočio 5. travnja 2006. ja mislim dan iza toga, da je na jednom blogu Linija 45 Željko Peratović objavio posle Vukojevićevog svjedočenja
u Minhenu, protiv njega će biti otvorena vatra i svih oružja iz okolice Stipe Mesića i Vesne Pusić, da bi se zaštitio zločinac Perković. Molim vas, evo ja ću zamoliti režiju dok mi nastavljate odgovor da pokušaju dobiti telefonom Željka Peratovića. Evo ja molim režiju da to odmah naprave, a izvolite gospodine Vukojević. I kako se ta kampanja nastavljala protiv mene, opet je kulminirala 7. prosinca 2007. kad sam ja otišao iz Ustavnog suda u mirovinu. Onda je izvjesna novinarka u večernjem listu napisala je li da sad nema nikakvih dokaza da je silovao, nema dokaza da nije silovao. Prema tome kada je postupak je u mirovanju, ma postupka nema. Ona hoće ona stalno hoće govoriti o postupku da može uvijek pisati o meni. Ona je bila izvjestiteljica iz Ustavnog suda i umjesto da izvješćuje o radu Ustavnog suda, ona je svaki put pisala o silovatelju Vici Vukojeviću. I kad su se to druge novine razmahale i drugi portali, ja sam napravio Hrvatskom saboru napisao sam cijeli postupak od svjedočenja u Minhenu i naveo sam jedan dio novinara i novina koji su pisali i izmišljali o meni i to sam poslao Hrvatskom saboru 152 zastupnika sa imenom i prezimenom zastupnika. Knjiga je nosila naslov Tražim javnu ispriku i poslao sam 14 kuća koje izvješćuju iz Sabora. Međutim, o tom nitko jedne riječi ukratko, ne svi mediji su ali još godinama... Samo još jednu rečenicu. Preste. Ja sam svjedočio opet 2008. u Minhenu. I onda sam odnio sve ove dokumente koje sam imao, odnosno te klevete, i dao sam predsjedniku suda. I on je rekao da će obavijestiti mjerodavne organe Europske unije da se na svjedoka u Hrvatskoj vrši parlamentarni pritisak. A to je naveo i u presudi. Ukratko da pojasnimo našim gledateljima, UDBA je toliko moćna u Hrvatskoj i medijski i politički i na svaki drugi način da su angažirali znači i bivšeg predsjednika države i sadašnju ministricu vanjskih poslova da kompromitiraju jednog suca Ustavnog suda kako ne bi svjedočio i radio i bavio se aktivnostima protiv ostataka UDBA-e, bili su spremni, dakle, izmisliti osobu koja zapravo uopće ne postoji i optužiti vas za silovanje kojeg naravno nije bilo. Samo da naši gledatelji to znaju. A kakva je uloga u cijeloj priči bivšeg predsjednika Stipe Mesića, otkrio je ovih dana hrvatskoj javnosti Željko Peratović, urednik portala 45lines.com kojeg imamo na liniji u Karlovcu. Gospodine Peratoviću, dobar vam večer. Dobar večer vašem gostu i vašim gledateljima. Gospodine Peratoviću, recite mi otvoreno kakva ste vi to saznanja ponudili hrvatskoj javnosti? Zapravo, rekli ste da imate dokaze da iza hajke na Vicu Vukojevića stoji bivši predsjednik Stipe Mesić koji mu je eto napakirao čak i izmišljeno silovanje. Evo, gospodin Vuković je prethodno rekao kad je išao svjedočiti da sam ja objavio na svom blogu i faksimil iz te knjige koju je Irfan Ajanović poklonio Mesiću i gdje mu se gdje ga veliča kao vizionara 20. stoljeća. Ja sam tu knjigu dobio krajem ljeta, odnosno u jesen 1999. Od jednog posrednika Stipe Mesića i s time da prepišem zapravo u Globusu, radio sam tada u Globusu, najtiražnijem tjedniku u Hrvatskoj, da prepišem taj tekst koji se zvao, ja mislim, Stabornik, tako nekako, ne? I da to objavim u Globusu. Tadašnji urednik Mirko Galić i na kolegiju sjedio i Denis Kubljić su se složili da ja to napravim, međutim ja nisam to htio napraviti bez obzira što se ja nisam slagao sa gospodinom Vukojevićem njegovim političkim stavovima i danas ne dijelim njegov svjetonazor
ovaj, mislim da se novinari trebaju profesionalno ponašati, a pogotovo ovaj, stekloniti podmetanja takvih optužbi bez ikakvih dokaza. Ja sam uzeo sebi 2 tjedna da to istražim, kontaktirao sam ljude u Sarajevu, predstavnike bošnjačke zajednice u Zagrebu, ljude u Mostaru. Dakle, a to je vrijeme bilo kada je gospodin Vukojević već se spekuliralo s time da bi trebao postati ustavni, da bi trebao postati ustavni sudac. Ne? Ja nisam našao nikakvu potvrdu za to i zaključio sam da se zapravo radi o podmetanju i predložio sam na uredništvu da napravim kontra priču, da vidim zašto se to ovaj podmeće. Galić mi je rekao da radim na toj temi, da ništa, da to zaboravim. Puljiš je rekao da je to sve senzacionalizam, mislim čovjek koji je lučonoša senzacionalizma kod nas, koji mu ne vrijede nikakve činjenice, ovaj, nego samo njegove konstrukcije. I odbili su da ja dalje radim na toj temi i Mesićev posrednik me tražio da mu vratim knjigu, ali ja sam kopirao tu posjetu Ajanoviću, kopirao sam naslovnicu knjige i kopirao sam taj tekst koji se odnosi na gospodina Vukojevića. I ubrzo nakon toga mene su stavili na led, odbili su mi još 2 teme. Galić me je ovaj poslao na plać godišnji odmor, s tim da mi ovaj nisu ovaj naravno ni platili onoliko koliko su mi trebali. Ja sam se požalio, preko odvjetnice sam zaprijetio Galiću da ću ga tužiti za cenzuru i naveo sam upravo i ovaj primjer sa ovom knjigom, odnosno tim podmetanjem gospodinu Vukojeviću. Ukratko, gospodine Peratoviću, ukratko. Prostite samo sekundu. I u to vrijeme, dakle to već onda traje 1-2 mjeseca, u to vrijeme se i događa, predsjednik Tuđman je na umoru, i događaju se ti konzultacije oko izbora ustavnog sudaca. Mislim da je prijedlog HDZ-a bio gospodin Vukojević i gospodin Smiljko Sokol, SDP-a Mato Arlović i Ivan Mat, i SLS-a sadašnje predsjednice ustavnog suda Jasna Omejec. Stipe Mesić, tada u HNS-u, i Vesna Pusić na konferenciji jednoj za novinare, dolaze predstojeći parlamentarni izbori. Već tada gospođa Vesna Pusić optužuje gospodina Vicu Vukojevića da je silovatelj, i to na temelju tekstova koje su onda objavili, kad sam ja to odbio, koje su samo prepisali, dakle, iz knjige taj dio bez ikakve provjere, bez kod bilo koga, Feral Tribune i Nacional. Gospodine Peratoviću, da budemo potpuno jasni, dakle, u takozvanom logoru HVO-a Vojno kod Mostara 1993. godine nije se dogodilo nikako, naravno, silovanje. Žena je, koja je navodno bila žrtva, je zapravo potpuno izmišljena. Ali sadašnja ministrica vanjskih poslova, tada, dakle, dužnosnica HNS-a, govorila je o Saboru, o neprihvatljivosti toga da sudac Ustavnog suda bude osoba koja je silovala i tako dalje. Može li takva osoba biti kandidat za glavnu tajnicu UN-a? Koja je svjesno lagala o sucu Ustavnog suda. Ja inače mislim da ona ovaj ne treba dobiti potporu predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović za glavnu tajnicu UN-a, i na kraju krajeva mislim da bi to da ne bi ni prošlo, da ju ne bi ni izabrali, da vjerojatno bi u Rusi poduprli, ne. Ali ovaj, to je stvarno sramotno. Mislim, možemo polemizirati sa političkim stavovima gospodina Vice Vukojevića, ali gurati jednu priču koja nije ničim dokazana ni na koji način. Ja sam bio u kontaktu i sa, tamo se spominje ovaj Radić Maka, koji je kao bio zapovjednik tog logora ili već šta, kako se to zvalo. Ja nisam dobio nikakav temelj za to da je gospodin Vice Vukojević u to vrijeme tamo uopće bio, a pogotovo da je još tako što
Da. Ovaj, tako da to inzistiranje... Dajte sad recite da završimo priču, da ne idemo u širinu. Tko je i zašto pokušao kompromitirati gospodina Vicu Vukojevića? Pa to je taj krug oko Mesića, odnosno Perković, koji cijelo vrijeme i dalje njegova struktura je aktivna u Hrvatskoj. Ja moram još dodati to, možda gospodin Vice Vuković ne zna, meni je bivši prijatelj gospodina Stipe Mesića, stanoviti Marko Erceg iz Duge Rese, govorio da je njemu Stipe Mesić 2000. dolazio sa novinarkom Jasnom Babić, da Marko Erceg posvjedoči kako je gospodin Vice Vuković na Svetom Grguru, zajedno su kao navodno bili tamo zatočeni, da je gospodin Vice Vukojević tada radio za UDBA. Ja to, dakle, ja imam više informacija o ulozi gospodina Stipe Mesića da pod svaku cijenu kompromitira gospodina Vukojevića. Okay. A naravno, iza toga je stajao Perković. Josip Perković. Dajte sad još recite, vi ste zbog ove svoje borbe za istinu i za raskrikavanje UDBA u Hrvatskoj zapravo kandidirani za novinara godine. Sjećam se dobro vašeg nastupa u Bujici još u travnju 2013. kada ste po prvi puta zajedno javno nastupili sa Božom Vukušićem. Bili ste aktivni i zapravo najaktivniji hrvatski novinar u raskrinkavanju slučaja Levar. Dajte mi komentirajte sad jednu stvar, a to je uloga Ante Nobila u cijeloj priči. Vidjet ćemo sad i naslovnicu Hrvatskog tjednika, režija će pustiti, gdje poznati glazbenik Toni Cetinski optužuje Antu Nobila da je naručio njegovu otmicu. Dva naoružana tipa htjela su ga naoružani pištoljima, dakle, strpati u gepek. Kako komentirate ovakve aktivnosti branitelja Josipa Perkovića, Ante Nobila? Pa, ja vjerujem da će se na suđenju u Minhenu mnogo toga otkriti što je povezano, dakle, sa novijom hrvatskom povješću, sa povezanošću UDBA sa ratnim zločinima, sa organiziranim kriminalom. Pa tako imamo gospodina Nobila, on počinje zastupati Tihomira Vlaškića upravo na prijedlog Perkovića pokojnom ministru obrane Gojku Šušku. I imamo cijelo vrijeme izvještavanje iz Haga u slučaju Vlaškić samo s Nobilove strane, dakle i njegovi odabrani novinari se pišu knjige. Onda imamo njega u ulozi slučaja Merčep, odnosno Pakračka Poljana i tako dalje. On organizira intervju Mire Bajramovića u Feralu, lažni svjedok. On na kraju, Blaškić, biva tamo smanjena kazna zato što on falsificira svjedočenje jednog nepostojećeg isto svjedoka, da Tihomir Blaškić nije bio na nekom smrtonosnom sastanku u Ahmićima, nego da je naredbu za taj pokolj izdao Darip Kordić. Mislim, ne znam šta bi rekao, to je, jasno. On je zapravo, on je ova javna cijelo vrijeme Perkovićeva produžena ruka koju, i ono što je najvažnije, da sad dođemo do poante. Gospodine Peratoviću, nemamo puno vremena, evo još jedno pitanje, ovo uistinu vjerujem da zanima naše gledatelje. Svi se pitaju kako se to financira obrana Mustača i Perkovića. Do mene su došle pouzdane informacije, ja ću ih objaviti uskoro, o kooperantima jednog tajkunskog kapitalca koji, za razliku od drugih kooperanata, dobivaju na vrijeme novce, onda se sastaju sa Sašom Perkovićem, sumnje idu i prema tom ilegalnom financiranju obrane. Može li, ako već Hrvatska država ne vodi računa o tome, Njemačka možda poslati kakav upit Hrvatskoj? Očekujete da je to moguće ako se ispostavi da se zapravo obrana financira iz ilegalnih aktivnosti?
Pa ja mislim da jedan odvjetnik je već odbio zastupati gospodina Mustača zato što mu je Nobilo obećavao da će to ići legalnim putem, kao što su, još je tvrdio da će to ići na način kao što se financirala obrana Gotovine, Čermaka i Markača. Kada se to nije dogodilo, taj najpoznatiji zapravo bavarski odvjetnik je povukao svoju punomoć. Dakle, možemo, vidite da je njemački sud recimo zvao bivšeg Pratesove odvjetnike, naredio pretres njihovih ureda. Koliko čujem, sad je i nezadovoljstvo među tim Perkovićevim, Mustačevim njemačkim odvjetnicima, jer nije lako, razumijete, kad im se naredi pretres i njihovih financija, porezna, kad im uđe, ako im pronađe nešto ilegalno, gotovi su sa karijerom, tako da... Sve jasno. Gospodine Peratoviću, nemamo više puno vremena. Hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Zvaću vas uskoro sat vremena ovdje, pa ćemo razgovarati. Hvala na javljanju i uistinu vam želim da budete novinar godine. Evo, imate potporu redakcije Bujica. Hvala. Gospodine Vukojeviću, ovdje smo vidjeli nekoliko stvari koje su vrlo bitne. Vidimo, UDBA vam je bila spremna najcrnje napakirati. Šta sad? Ispostavilo ste da ste ni kriv ni dužan bili pribijeni na javni stup srama od svih njihovih medija koje vode, evo, i urednici, jednog je spomenuo Peratović, koji su isto radili za UDBU. Što sad? Kako zapravo obeštetiti vas, vašu obitelj koja je prošla zapravo strašne stvari kroz ove optužbe koje su izmišljene? Jednostavno, malo prije sam rekao da sam uputio Hrvatskom saboru, tražio sam javnu ispriku, ništa drugo. I 152 zastupnika su ostala nijemi i ostalo je 14 kuća koje izvješćuju sabora. Hoću li ja sad gledati na zvijezde, što ja mogu napraviti? Evo, ovo je prvi put da o tome javno govorim. Što sam nisim imao mogućnost. Što vi mislite o kandidaturi Vesne Pusić za glavnu tajnicu UN-a? Tragikomično. Ovdje smo spominjali, zapravo Cetinski je spominjao u Hrvatskom tjedniku pokušaj otmice. Otmicu ste spominjali i vi u Minhenu. Je li točno, izgleda je to udbaški modus operandi da otimaju ljude, je li točno da je, kakva je zapravo bila uloga Zdravka Mustača u akciji Šestine 1965. godine kada su vas udbaši oteli i mučili? On je tada, jednostavnim jezikom rečeno, bio fizikalac. On je počeo raditi negdje početkom 64. godine, a moja otmica se je dogodila 5. lipnja 65. godine. I dobro se sjećam, kao i danas, išao sam u svoju podstanarsku sobu u Zamenhofova 1, a to idem kroz Nazorovu ulicu i pred kupalištem. Najedanput se pojavila dva čovjeka ispred mene i stalo je auto. Jedan viši čovjek od mene me jednostavno uhvatio i drugi je pomogao i gurali su me unutra. I stavili su me na zadnje polegli su me na zadnje sjedište, stavili na mene deku i taj visoki čovjek sjedio na mene. Vozili su me, ne znam, ja to ne mogu danas reći, ali onda sam pretpostavljao da je, jer sam brojio po prilici koliko vremena se vozim, to sam kasnije prakticirao kad smo vodili Varaždin, da bi da vidim koliko, gdje sam. I oni su me predali, došla su druga dva čovjeka, malo starija, i onda je došla ova krvnička ekipa sa Štefom Katićem i Josipom Drpićem. A uloga Mustača? Mustač je bio fizikalac, čisto fizikal, on me oteo na ulici. Znači on vas je oteo? Da. Koliko ste imali godina tada? To je bilo 29 godina. Pokušali su vas i ubiti dosta kasnije. Kad se sjetimo one akcije Labrador i onog sveg što se dogodilo, u sklopu toga svega, vi ste trebali ostati bez glave. Tako mi je Franjo Vugrinec rekao. Franjo Vugrinec je vodio akciju Labrador, odnosno istraživao akciju Labrador, jer meni su trebali staviti minu
u protupožarni aparat u mom kabinetu, odnosno iza, na mom kabinetu. Tako da bi se, ja sam bio u Vukovarskoj, i tako da bi se našao ko zna gdje na ulici. I Ivan Sabolović je tražio od Željka Mažibrada, Mažibrade da me likvidira. Željko Mažibrada je Hrvat iz Knina. Ivan Sabolović, koji je bio u akciji Labrador glavni, je isto tako Hrvat tu negdje iz okolice Požege. A Željko Mažibrada ima tada u SZUP-u brata. I na svu sreću pala je akcija Labrador i ja sam ostao živ. Ajmo sad se vratiti na knjigu, prije nego odemo na reklame. Koliko puta su vas ukupno zatvoreni? Vidjeli smo prilogu. Prilogu piše 13 puta u 14 zatvora, međutim 14 puta u 13 zatvora. Okrenuli smo. Da. 14 puta su vas hapsili. U 13 zatvora, da. Svaki puta kada je onaj zločinac kojeg sad više nema na Pantovčaku, a zove se Josip Broz, pohodio Zagreb, vi biste bili uhapšeni, preventivno. Da. Događalo se čak i to da sam ja išao iz Zagreba, recimo u Kaštela ili kod rođaka ili doma gdje sam rođen, u Veljake kod Ljubuškoga, i onda su me tamo isto milicajci priveli u zatvor u Ljubuškom, i tamo mi je šef milicije rekao da ću biti tu 3 dana, odnosno dok mu ni Zagreba ne javlja da je Tito otišao. Prema tome, oni su u svakom slučaju u svom planu imali zatvoriti bez obzira gdje. Ili kad je Tito čekao novu godinu Interkontiju 65. na 60, odnosno 60, da, 76. I onda je pokupilo nas više stotina. Bili su puni zatvori u Zagrebu i okolici. Ja sam bio najprije u Petrinskoj, pa u Komercu. Onda su nas ušišali, i to većinom intelektualci. I pustili su nas doma nakon 3 dana, i onda iza toga opet 3 dana unutra na saslušanje. I sam ima jedan dokument u knjizi gdje kaže istražitelj da sam mu ja rekao da ja njima nema što reći, ja znam da ćete me uvijek zatvoriti kad dođe Tito, oni to zovu zadržavanje, to je protupravno. I ja kažem, bolje bi bilo da pričamo o zgodnim ženama nego o takvim stvarima. A on piše na to, kaže, prekinuo sam razgovor i odmah ga poslao u zatvor. Zanimljivo. I odmah su otvorili istragu u kojoj sam bio još mjesec dana. Ono što je također frapantno u vašoj knjizi, a to je da su vas, a vi ste to tamo dokumentirali, drukali, onako da se izrazim, da ljudi razumiju, kolege studenti, kolege s posla, dakle, najuži krug prijatelja oko vas, u navodnim znacima, bio je prepun drukera. 51. Doušnik UDBA. Da. Koliko točno, dajte nam recite, koliko je aktivnih suradnika UDBA radilo na vašem slučaju? 51. A 175 UDBAŠA, 110 sudaca i državnih odvjetnika. Da bi na koncu, u cijelom tom procesu, od 59. godine do 1990. 31. godinu sam bio pod obradom. Ja sam dobio samo 10 mjeseci zatvora, i to za neki članak koji sam ja poslao Brunu Bušiću, a koji je govorio negativno o hrvatskim diplomatskim predstavnicima u Njujorku prema Hrvatima u Njujorku. I sudac Madiraca me je osudio 10 mjeseci zatvora. A u optužnici je stajalo kontrarevolucionarna djelatnost Matice Hrvatske u inozemstvu. A to je značilo minimum 5 godina. Prema tome, sudac je to riskirao. Iza toga ni sudac više nije pustio me iz zatvora, a sudac više nije bio sudac, jer je... Jer vas je preblago kaznio. Jer je preblago kaznio. I moram i to naglasiti da nisu svi zločesti koji su tome sudjelovali. Međutim, sudac Madiraca je jako plemen čovjek, jako hrabar kad je to napravio, ali moram reći to da je poslije Dana državnosti 1990.
sudac Maderaca bio predsjednik Okružnog suda u Zagrebu. A sudio vas je na 10 mjeseci? Da. A, ali je izbjegao kontrarevoluciju, izbjegao je minimum 5 godina. Da, znači bio je dobar, nije vam dao 5 godina, ali vam je dao 10 mjeseci, krasno. Samo da pokrije istragu, ništa da, drugo. Da, da. Idemo sad na reklamu. Da. Gentini hibridi nove generacije Lucius Iridium Senko. Kakva kvaliteta, kakav urod. Stabilni i visokoprinosni. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vijičane robe, a širenje asortimana i ulaganje nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vijičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Gospodine Vukojeviću, koliko ste imali godina kad ste prvi put uhapšeni? Nepune 23 godine. I dajte radi ovih današnjih 23-godišnjaka, recite zašto su vas uhapsili? Jeste napravili neko, ne znam, teško kazneno djelo ili šta? Šta je bilo? Da sam kršio javni red i mir svojim naročno drskim ponašanjem. 30 dana zatvora i 2 godine zaštitne mjere upućivanja u određeno mjesto. A iza toga u posebnu ustanovu Sveti Grgur. Radilo se o tome da su tada bile demonstracije u kojima ja nisam sudjelovao, pa me jedan kolega pitao kako je tebi promašao da nisi bio u demonstracijama. Ja sam rekao da je to životni promašaj. I mi smo radili jedan klub studenata i đaka iz Ljubuškoga u Zagrebu i tamo se je otvorilo pitanje tko će ići u klub. Međutim, komunisti su bili unaprijed podijelili sva mjesta u tom klubu, u upravi kluba. A onda oni koji nisu bili komunisti su organizirali i na tajnim izborima su komunisti ispali. I tamo stoji isključivo da sam bio organiziran protiv komunista. Međutim, biti pro komunista nema niti ustav, niti zakon. Prema toj UDBA je upravo radila u ime komunista. Isto tako u mojoj optužnici stoji da sam bio radi kontrarevolucionarne djelatnosti Matice Hrvatske u inozemstvu. U zakonu nigdje nema da je kazneno djelo ako je neko protiv revolucije. Da, spominjete već 2 puta Maticu Hrvatsku. Interesantno je, ali da sad nećemo duljiti, ali ćemo barem reći našim gledateljima. Vi ste, dakle, sudjelovali u organizaciji Matice Hrvatske u Parizu, čini mi se. Da, i u Njujorku. I u Njujorku. Zbog toga ste bili suđeni i zatvoreni. A na kraju vas onda 2000 i neke godine čak nisu htjeli natrag primiti, nisu htjeli obnoviti vaše članstvo u Matici Hrvatskoj. Jesu li to ostaci ovih udbaških struktura koji su preuzeli i Maticu Hrvatsku čak? Gledajte, ja sam 2003. zatražio, pitao sam što je sa mojim članstvom i onda sam dao mi je kolega papir koji sam ja ispunio i nakon 7-8 dana dobio sam obavijest od tajnika Matice Hrvatske Zorislava Lukića da moja molba nije primljena i ja sam onda išao sa tražio sam da mi se da
razlog zašto nije primljena. Ja jedini u 140 godina u povijesti Matice Hrvatske, moja molba je jedina odbijena. A ja sam te bio ustavni sudac. I ja sam se konačno dočepao zapisnika glavnog odbora, gdje su pojedini poznati hrvatski intelektualci kao Branimir Donat, kao... Je li on imao neko drugo ime? Iver, Tvrtko Zane. Aha. Zašto je mijenjao ime? On je 58. bio suđen s jednom skupinom studenata i onda je brzo se prešaltao i promijenio ime i prezme da ošuri svoju prošlost. A taj Zorislav Lukić navodno blizak sa Golštenom, je li to točno? A on je duhovni sin Slavka Golštajna. On je bio protiv da vam se obnovi članstvo. I onda je u HSLS-u došlo do podjele, jer je Slavko Golštajn imenovao Zorislava Lukića financijskim tajnikom stranke koji je disponirao novcem i onda su se drugi pobunili kao Ljubo Antić i ostali i tada je bilo došlo do raskola u HSLS-u. Da. Dobro, da ne širimo, jer svaka vaša rečenica može biti jedna emisija. Ja vjerujem i to bi ljudima bilo strahovito zanimljivo, ali ključna stvar po kojem vas mnogi pamte u tom vašem životnom putu je onaj film o Bruni Bušiću iz 1993. godine. Je li zapravo taj vaš film, mislim vaš film, vi ste sudjelovali kao komisija, dakle, u izdavanju tog filma, je li to bio prvi pravi pokušaj ilustracije u Hrvatskoj? Ja mislim da je. Ja mislim da je predsjednik Tuđman tim filmom otvorio mogućnost ilustracije u Hrvatskoj. I što se onda dogodilo? Zašto nakon tog filma u kojem ste vi na pravi način prokazali UDBA i zapravo započeli taj jedan proces, zašto je to stalo? Zašto je nakon tog filma zapravo stječe se dojam Vice Vukojević došao u nemilost, a neki drugi koji su zapravo bili mete filma indirektno u milost? Pa, nitko nije bio u milosti, da pače jedan suradnik koji je bio moj prijatelj i u čijem sam stanu ja stanovao u Zagrebu, on se zove Ivan Cerovac, on je radio pod imenom Putnik, on je kasnije tužio režisera filma Nikolu Babića, tužio je scenaristu bojnik Andriju Popovića, tužio je mene, tužio je Hrvatsku televiziju, tužio je Društvo hrvatskih političkih zatvorenika. Međutim, nakon 20 i nešto godina taj proces okončan i on ima sada certifikat da je bio suradnik UDBA-e. Gospodine Vukojeviću, ono što sam ja zapravo htio da možda vidimo kroz ovu emisiju, vidimo što su vam sve radili, vidimo, ne znam, na Grguru su vas držali zatvorenog bez presude, bez ičega što je nezabilježeno u povijesti mnogih država koje su čak bile nedemokratske, pa to nisu radile. HDZ nekad i sad. Stječe se dojam da HDZ u to vrijeme, unatoč evo vašim pokušajima i pokušajima dosta čestitih HDZ-ovaca, nije imao snage za lustraciju. Može li današnji HDZ koji izgleda na tome inzistira zapravo provesti tu lustraciju na neki način? Gledajte, lustracija se može na različite načine provoditi. Ja mislim da je ova moja knjiga, uvjetno je zovem moja, to su dokumenti jel, iz UDBA-e, da je unutra 175 ljudi iz UDBA-e. Za nje je ilustracija već počela, odnosno izvršena je s ovim. S druge strane, tu je 51 tajni suradnik, to je za nje ilustracija, objavio njihovo ime, to je ilustracija. Onda je tu 110 državnih odvjetnika i sudaca, to je isto ilustracija. Dobro, ali zapravo najbolja lustracija je ono što se događa Perkoviću i Mustaču u Minhenu. Pa, naravno, zašto se to ne događa u Hrvatskoj? Zašto Hrvatska nije imala snage suditi, recimo, za pokušaj ubojstva Nikole Štedula? Zašto hrvatsko pravosuđe to nije radilo? Ima li još uvijek u hrvatskom pravosuđu? Pa tko će u hrvatskom pravosuđu to napraviti? Pa evo, to je baš moje pitanje za vas. Ja sam optužen bio da nisam meritoran svjedok, jer ja sam imenovao suce, tobože. Ja sam predlagao, ja sam bio u Društveno-političkom vijeću koje je imenovalo suce, a kasnije sam Državno bio... Državno-sudbenom vijeću? Ne.
Društveno-političko vijeće Sabora, to je prvi dom Sabora, a prvi, je imenovalo suce. A od 1992. godine bio sam predsjednik odbora za imenovanje koje je predlagalo Saboru da bira suce. Međutim, određena skupina Kuće Crnić i okolo su nametnuli takve uvjete preko zakona o sucima, više ne znam kako se taj zakon zove, da mora biti sudac sa minimum 10 godina. Međutim, mi smo tek došli, nismo nikad uspjeli imenovati suca kojega smo mi oformili. Svi su polagali za ovu komunističku zakletvu. I što je nama ostalo, uzmi blago što ti srce drago, ono što ti je na stolu. Znači, to je zapravo, da, istočna Njemačka, mnogi govore o istočnoj Njemačkoj, zapravo je istočna Njemačka imala sreće što su imali zapadnu Njemačku, pa su, da. Ja sam bio gost Njemačke vlade 98. godine, bilo je više odvjetnika, bio je Mato Arlović i tako dalje. Išli smo od Bona do Brandenburga. Ja sam zemaljskog poglavara u Brandenburgu pitao što je bilo sa sucima istočne Njemačke. Kaže on, svi su kazneni suci jednim dekretom razriješeni dužnosti, a građanski suci su dobili kušnju od 3 godine. Ja kažem, a koliko je preživjelo? Kaže on, niti toliko. Na to ja na sav glas kažem, Mate Arloviću, čuješ li ti ovo? Njemačka je imala na zapad suce, prebacila na istok, koga ćemo mi prebaciti i otkud? Dobro, jesmo možda imali u dijaspori, evo ja ću biti malo onako naivan. Ne, ja, jesmo imali ne znam u dijaspori možda 100 sudaca, 100 Hrvata, pravnika ma za uvijek? Ma od tolike dijaspore. Ni jednoga. Da. Dobro, Karamarkov HDZ. Može li Karamarkov HDZ zapravo od 25 godina nakon stvaranja države, sutra kada dođu na vlast, ispraviti nepravde koje su učinjene i vama i vašoj obitelji, i stotinama i tisućama drugih obitelji. On prilično žestoko, dakle, kritizira i Tita, i Titov režim. Vidjeli smo i predsjednicu koja je, barem na simboličnoj razini, napravila lustraciju u fizičkom smislu na Pantovčaku, izbacivši onu bistu. Međutim, evo, mogu li te žrtve, a ima ih jako puno i oni traže pravdu, barem za svoje očeve i djedove, da unuci dožive tu pravdu, vjerujete li vi, evo, novom HDZ-u da to može napraviti? Tu lustraciju na bilo koji način? Ja mislim segmentarno može. Ali jednim općim zakonom se to ne može napraviti. Vaše sljedeće svjedočenje u Minhenu bit će krajem travnja. Kako je izgledalo to u sudnici, gospodine Vukojević, kad ste se susreli onako pogledom, jeste li se uopće susreli pogledom vi i Mustač, koji vas je oteo prije ohoho godina, da, i vi Perković. Kako je to izgledalo? Samo prolazeći krajičkom oka sam pogledao na tu stranu lijevo, jer sam dolazio kroz lijeva vrata. Za predsjedničkim stolom sjedi, ja više ne znam koliko, 7-8 ljudi, tamo sjede i suci koji su u pričuvi u slučaju da se netko razboli i tako dalje, umre. Desno od mene su sjedili državni odvjetnici, a lijevo od mene je sjedio Perković, Nobilo i odvjetnici. Uvijek sudac kaže ova strana te ova strana. Ja sam sjedio odmah pred sudom i za mene su sjedila dva povjesničara. Tako da sam ja bio tako u jednom kutu gdje ja nisam mogao Perkovića niti vidjeti. Vidio sam samo krajičkom oka Nobila i državnog odvjetnika Vajsa. A Mustač? Mustač još dublje tamo. Da, i da. Evo sad na kraju emisije, znači oni će možda biti na kraju osuđeni za ubojstvo, odnosno pokroviteljstvo ubojstva Stjepana Đurekovića, ali za ovu otmicu, govorimo o Mustaču, ne, kad je to vas je već davno u zastari. Mislite da bi to trebalo biti ili da bi trebalo postojati nešto da ih se sudi, jer to je očito bilo... To je očito u zastari, to je apsolutna zastara. Gospodine Vukojeviću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Prije, evo, kraja emisije, još jedan put pokazati ovaj dosije, jer je uistinu fascinantan. Dajte recite, gdje naši gledatelji mogu nabaviti ovih 1200 stranica? Ja još uvijek ne znam. Naime, mi smo ovu knjigu promovirali u Hrvatskom katoličkom centru u Minhenu.
ali izdavač je Hrvatski križni put i gospođa Esih Bruna, o tome će odlučivati kako ćemo ići u komercijalizaciju, ali ja mislim da ja nikad ne mogu dobiti niti novca koliko je uloženo unutra. To košta, cijena koštanja je preko 200, oko 200 kuna i da bi se knjiga isplatila mora biti 1:4. Trebala bi se prodavati po cijeni od 800 kuna. Ko će dati za knjigu 800 kuna? Međutim, ja sam već odlučio i to sam napravio određeni popis institucija koje tu knjigu mora imati. To je Hrvatski povijesni institut i radni i drugi instituti, knjižnice, arhivi i ostalo. Već je jedan dio knjiga otišao u francuske arhive na Sorbonu, recimo. Hvala vam lijepa, gospodine Vukojeviću. Evo, mi ćemo još pratiti to sa knjigom, pa ovoga i javiti našim gledateljima koji se jave na televiziju ako ima zainteresiranih. Inače, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama da ste me pozvali. Pre kratko vrijeme, ali što možemo. Zanimljivo je da večeras na dnevniku Radmanovizije, dragi gledatelji, gospođa Sanja Mikleušević i gospodin Drobac nisu dali niti jednu sekundu sa saborske rasprave o Radmanu u kojoj su sudjelovali klubovi zastupnika i vladajućih i opozicije. Muk, kao da se ništa nije dogodilo. Kada se zadnji put u Saboru raspravljalo o Radmanu i njegovim nestašlucima, onda je gospođa Mikleušević čak prijetila otkazom jer joj po nalogu Radmana Lamia Alečković nije dopustila puštanje jednog priloga u dnevnik. No o tim stvarima govorit ćemo sljedećeg tjedna u Bujici kad već u drugim medijima ne možemo čuti niti glasa. Sutra je 160. dan prosvjeda naših branitelja u Savskoj 66 koji ovog puta posebno pozdravljam. U 11 sati biti će u Savskoj okupljanje djece branitelja iz cijele Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Pa evo, sutra, ako ste dijete hrvatskog branitelja, ponosno dođite sa svojim očevima i majkama u 11 sati u Savsku 66. To bi bilo sve za danas. Pozdravljam sve Hrvatice i Hrvate koje gledaju Bujicu. Hvala lijepa, doviđenja.